Dok su se ovoga ljeta neki samo kupali i noću zabavljali, Josip Lazić, Jakov Šušberić i Valentino Vukelić noću su smišljali programe, a danju u školskoj knjižnici konstruirali robota Skrta. Trud se isplatio, premda nije sve uvijek išlo glatko. Robot nije htio slušati ponekad, pa smo imali s tim problema, ali to je sve do baterija. Namjena ovih robotskih kolica je da nas uvede u svijet robotike i kako to sve funkcionira, a jednog dana možda za nekakve ekspedicije u svemir ili nešto, pomaganje nemoćnim ljudima i tako. Robota će nastaviti razvijati i nadograđivati. Do svjetskog prvenstva u Šangaju dijeli ih još mjesec dana. Gledamo ono što smo pogriješili, gledamo što možemo popraviti. Na svjetskom prvenstvu mladih robotičara treba će im uz znanje i puno snalažljivosti. Imaćemo 4 poznata zadatka, međutim 3 će biti potpuno nova koja će dobiti na licu mjesta. Moramo sastaviti model, isprogramirati, odvoziti, isprobati. U konačnici kad dođu suci da to se odradi. Zadarska strukovna škola Vice Vlatkovića potiče darovite učenike. Da ono svoju maštu pretoče u nešto konkretno, jer to je nešto što će im stvarno povećati njihove kompetencije, ne samo poslije na završetku obrazovanja, za odlazak na tržište rada, već definitivno i za nastavak obrazovanja na visokoškolskim ustanovama. Valentino, Josip i Jakov imaju velike planove. Pogađate, nadaju se upisu na Fakultet elektrotehnike i računarstva, a sredinom idućega mjeseca, ako ne pobijediti, onda barem predstaviti se u najboljem svjetlu na svjetskom prvenstvu robotike u Kini. Držimo im fige.